Ćao ljudi, evo danas smo ovdje u selu, ali kao da ste u gradu. Imamo jedan fantastičan plac sa 512 kvadrata u Brettl, u Beču, 22. Bezirku. Imamo sve zajedno 512 kvadrata zemljišta. Možeš naravno znači, ovdje da gradiš u visinu 6,5 metara, moraš od komšije 3 metra, znači da od stojanstva uziš, također na ovu stranu također. Ovdje možeš da gradiš 3 slijepljene kuće, dvije kuće ili jednu veliku. Imaš to isto jednu stariju kuću sa 19 kvadrata, znači za samca ubilo se. Možeš da dogradiš u širinu, u visinu, šta god. Imaš jedan carport. Na lijevoj strani imaš isto tu kao garažu ili ljetnu kuhinjicu kako je pre bilo. Sve priključke imate ovdje, znači struju, vodu, kanal. Pa sad, hoćeš li da zadržiš ovaj plac, znači ovu kuću, ili ćeš da je naravno srušiš i da napraviš novu. Sve je tačno, sve je idealno, imaš bus pred vratima s kim se možeš dobro jako da povežeš sa Bečom. Pa ako te interesira, pozovi nas samo kod Klasan Apart Immobilien.